Kako nam se ti zoveš? Amina. Amina. Koji si razred? Prvi. Reci mi, da li ti voliš knjige? Da. A znaš što obilježavamo danas? Da. Dan, svjetski dan knjiga. Bravo. Koja je tvoja omiljena knjiga? Harry Potter, ako se pitaš koji dio, onda drugi. Super divno. A... Zove se Chamber of Secrets. O, pa na engleskom jeziku, jel? Ja, ali malo i na bosanskom. Super. Reci mi, koji je tvoj omiljeni lik, jel Harry Potter? Ne, Draco Malfoy, njegov tata je Lucius. A gdje se mi trenutno nalazimo, reci? U biblioteci. Je li ovo školska biblioteka? Da. Kaj je ovo škola? Makedizdar. Je li ti lijepo ovdje? Da. Jesi li prvi put u biblioteci? Pa ne, bila sam u još biblioteka. Super. Reci mi, da li ti se svidjelo druženje danas sa veselim školarcem? Da. Šta ti je bilo najljepše i najzanimljivije? Pa iskreno sve. Super. Hoćeš li nam nešto izrecitovati? Jel znaš neku recitaciju? Da. Može, hajde. Teško je biti džak prvak. Stigao je dan, stvario si taj san. Krenula sam u školu, zastala u holu, sve tako veliko. Što me čeka tu? Pomalo me plaše ti ljudi hodu. Hoće li biti dobar džak ili ne? Sve su to pitanja koja plaše mene. U mojoj glavi gomilaju se brige kako ću pisat, a kako čitat knjige. Odrasli me savjetuju, svako nešto kaže, a u mojoj glavi to se samo slaže. Razumite me ljudi, zadatak nije lak. Teško je biti džak prvak. Ma bravo. Hvala ti puno, draga Amina. I nadam se da ćemo se opet družiti. Jel važi? Da. Da. Super, hvala ti puno. Kako nam se ti zoveš? Efsad. Koji si razred? Prvi. Mm-hmm. Reci mi, gdje se trenutno nalazimo i što obilježavamo danas? Danas obilježavamo dan knjige. Aha, svjetski dan knjiga. Gdje se nalazimo trenutno? U biblioteci. Aha, a što imamo sve u biblioteci? Imamo knjige, za čitanje. Da, slikovnice, je li tako? Da. Svašta. A reci mi, s kim ste se danas družili vi u biblioteci? Sa drugarima. I s kim još? Sa veselim školarcem. Da, sa veselim školarcem. Je li ti bilo zanimljivo danas? Da. Je li ti bilo lijepo? Da. Hoćemo li se opet družiti? Možda. Reci mi, koja je tvoja omiljena knjiga? Petominutne priče. Wow, prelijepo. Drago mi da smo se družili, vidimo se opet. Ajša. Koji si razred? Prvi. Reci mi, što obilježavamo danas? Svjetski dan knjiga. A gdje se trenutno nalazimo? U biblioteci. Jel ti lijepo u biblioteci? Da. Hoćeš li čitati redovno knjige? Da. Jel ti se svidjelo današnje druženje sa veselim školarcem? Da. Šta ti se najviše svidjelo? Crven kapuca. Wow. A reci mi, što za tebe predstavljaju knjige? Imaš li ti neku omiljenu knjigu? Da. Koja je tvoja omiljena? Jesu bajke možda? Pa knjiga. Koja knjiga? Bajke, jel? Da. E, super. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Tam. Amar. Koji si razred? Prvi. Gdje se trenutno nalazimo? U knjižnici. U biblioteci, jel tako? U biblioteci. Reci mi, šta sve imamo ovdje u biblioteci? Jel ti zanimljivo ovdje? Mm. Voliš li čitati knjige? Koja ti je omiljena knjiga? Bajke. Reci mi, jel ti se svidjelo današnje druženje? Jes. S kim ste se družili? Pa, s veselim školarcem. Jel ti se svidjelo? Jes. Hoćemo se opet družiti? Da. Super. Hvala ti puno. Kako nam se ti zoveš? Emin. Koji si razred? Prvi. Kako se zove učiteljica? Selma. Gdje se trenutno nalazimo, znaš? U biblioteci. Jel ti ovo prvi put da si u biblioteci? Jest. A šta imamo sve u biblioteci? U biblioteci imamo razne knjige. Hoćeš li ti čitati knjige? Da. Ove iz biblioteke? Da. Ja ću čitati knjige. Imaš li ti neku omiljenu knjigu svoju? Mene je omiljena knjiga, zove se 1000 izuma otkrića, zato što u sebi ima 1000 izuma otkrića. Pa to je divno, znači ti voliš izume, voliš te zanimljive knjige, ili tako? Reci mi, kako ti se svidjelo druženje danas sa veselim školarcem? Pa druženje mi se, meni se puno svidjelo i to tako da mi se svidjela ova biblioteka puno. Hoćemo li se opet družiti? Da. A povodom čega smo se mi danas družili?
povodom svjetskog dana knjige. Hvala ti puno. Kako nam se ti zoveš? Džejdla. Koji si razred? Prvi. Koja je tvoja učiteljica? Selma. Reci mi, znaš li gdje se trenutno nalazimo? Da. Gdje? U biblioteci. Je li ovo školska biblioteka? Da. Da li ti voliš čitat knjige? Da. Šta za tebe predstavljaju knjige? Za mene predstavljaju knjige, zato jer iz njih možemo naučiti razne stvari i trebamo ih čuvati. Tako je, trebamo ih čuvati i čitati, jel tako? Koji je tvoj omiljeni lik ili knjiga? Moj omiljeni lik je Zlatokosa. Zlatokosa, divno. Znači ti voliš bajke, jel tako? Da. Voliš li priče za laku noć? Mnogo. Baš lijepo. A reci mi, kako ti se svidjelo druženje danas sa veselim školarcem? Lijepo. Šta ti je bilo najzanimljivije? Najzanimljivije mi je bilo ono kad smo radili one radove na papirima. A to ti je bilo najzanimljivije? Bilo. Kako nam se ti zoveš? Zara. Koji si razred? Prvi. Kako se zove učiteljica? Selma. Imaš li ti neku omiljenu knjigu? Da. Mala prodavačica Šibica. Aha, reci mi, kako ti se svidjelo druženje danas sa veselim školarcem? Lijepo. Jel ti bilo zanimljivo? Da. Jel ti bilo lijepo? Da. Super. Šta ti se najviše svidjelo danas? Najviše mi je se svidjelo kako si nam čitala bajke. Super, znači ti voliš bajke. Da. Hvala ti puno, vidimo se oči. Kako nam se ti zoveš? Najla. Koji si ti razred? Prvi. Kako se zove tvoja učiteljica? Selma. Gdje se trenutno nalazimo, znaš? U biblioteci. Aha, a šta to sve ima u biblioteci? Knjige. A koja je tvoja omiljena knjiga? Ali imaš neku omiljenu knjigu? Da. Kako se zove? Maša i Medo. Maša i Medo. A koji je tvoj omiljeni lik, je li Maša? A reci mi, kako ti se svidjelo današnje druženje sa veselim školarcem? Fino. Jel ti lijepo bilo? Jes, hoćemo se opet družiti? Da. Važi. U svakoj knjizi neko diše. Otvori malo da uzme zraka. Dragi mali i veliki čitaoci, danas je 23. april, svjetski dan knjige. Tom prilikom mali čitaoci osnovne škole Mak Dizdar žele da poruče jednu lijepu poruku. Knjige!